Najveća manifestacija u hrvatskom iseljeništvu već 20 godina održava se u njemačkom Bad Homburgu. Izbor najpopularnijih sportaša, glazbenika, glumaca, kulturnih i sportskih udruga okupio je prošloga vikenda oko 400 uzvanika iz različitih zemalja svijeta. Naravno, najviše iz Europe. Grad lječilišta, parkova i velebnih vila grad je prijatelj našeg Dubrovnika, a domovnica mjesto druženja, zabave i zajedništva, turističke i kulturne promidžbe Hrvatske. Silvija Trnčević. Dodjela domovnica priznanja uspješnim Hrvatima izvan domovine nije tek jedan u nizu svečanih događaja. Postala je to dragocjena tradicija kojoj se podjednako raduju domaćin, grad Bad Homburg i gosti pristiglih sa svih strana svijeta. Hrvatci su diljem svijeta jako dobro povezani, integrirani u društva u kojima žive, ali su neraskidivo vezani sa Republikom Hrvatskom, sa Hrvatskom i hrvatskim običajima, jezikom, kulturom, poviješću i to je ono bitno. Ja sam isto živio do 1991. godine u Švicarskoj i još u ona vremena kada Hrvatska nije bila slobodna, kada smo čeznuli za hrvatskom slobodnom neovisnošću, kada smo upravo ono što nismo imali sada imamo. Okupili su se u gradskoj kongresnoj dvorani Kurhaus hrvatski branitelji, političari i crkveni velikodostojnici, osobe iz javnog i društvenog života, iz domovine i iseljeništva. Ovo što se 20 godina već događa u Bad Homburgu, prije toga, ako se ne varam, u Frankfurtu, najbolje mogući pokazatelj da Hrvati bez obzira gdje žive, u kakvom su okruženju, jezičnom, društvenom, uvijek ostaju Hrvati, uvijek znaju tko su, odakle dolaze i sve što rade, rekao bih da rade na ponos svoje matične domovine, svoje Hrvatske. Sve ovi uspjesi, sve ovo večera što ćemo vidjeti, nominirane, nagrađene, a sve to govori o ljepoti hrvatskog duha, o snazi hrvatskog čovjeka, o ljubavi roditelja prema svojoj djeci, ali na način da ih nauče hrvatsku riječ, da ih nauče ono što trebaju znati. Dakle, tko smo, odakle dolazimo, da ih nauče kako treba čuvati identitet. Upravo na njima, mladima, a mahom u iseljeništvu stasa već 4. naraštaj, svijet ostaje. Oni su bogatstvo i ponos ne samo za domovinu predaka, nego i zemlju njihova rođenja. Generacije Hrvata koji danas žive izvan Hrvatske su već odavno otišle. Oni su rođeni u zemljama u kojima žive i već pomalo imaju problema i sa hrvatskim jezikom. Oni su velike zvijezde u svojim zemljama, voditelji, kulturni djelatnici, znanstvenici, povjesničari, sportaši i na neki način mi smo ostali ta spona između njih i nas. Oni su intelektualni nomadi koji ja se nadam, će se jednog dana vratiti u Hrvatsku i donijeti to svoje znanje, to svoje iskustvo i učiniti Hrvatsku boljim mjestom za život. I na kraju ja mislim da su oni najbolja osobna karta Hrvatske. Upravo njihova izvrsnost, njihovi uspjesi. Premda su naši ljudi u iseljeništvu itekako poznati i priznati, veseli činjenica da zahvaljujući ovakvim događajima to mogu pokazati i rodnom zavičaju, njihovoj drugoj domovini u kojoj su uvijek dobrodošli. Mi smo biti jedna kulturna institucija koja ima tradicionalne programe, posebno učenje hrvatskog jezika, hrvatskog folklora i tu smo dosta prepoznatljivi, ali imamo niz nekih manjih drugih projekata gdje pokušavamo privući mlade ljude, recimo na projektu Heritage Task Force, da upoznaju Hrvatsku. I kad mi pričamo o potencijalnom povratku, jako je važno dovesti čovjeka, mladog čovjeka, prvo u Hrvatsku da se upozna i da nešto nauči hrvatskog jezika, jer to su objektivne prepreke za povratak. Hrvatska nastava u inozemstvu postoji u cijeloj Njemačkoj, puno koordinacija u cijelom svijetu u stvari. Naša koordinacija u Berlinu je čak možda i najmanja, s obzirom da je broj Hrvata bitno manji nego možda u nekim drugim dijelovima Njemačke. Međutim, iako se radi već u stvari o djeci koja su 3. generacija rođenih u Berlinu, polako se povećava čak i broj djece, što je jako lijep pokazatelj da u stvari roditelji, osim što kod kuće njeguju obiteljski jezik, možda se malo čak i boje da ga ne izgube. Natjecalo se za ovu prestižnu iseljeničku nagradu unatrag 2 desetljeća gotovo 2000 hrvatskih iseljenika, talentiranih i uspješnih pojedinaca, kulturno-umjetničkih i sportskih udruga.
Puni mi srce da vidim koliko ljudi još diše za Hrvatsku i to hrvatstvo ovdje, jer baš kao što su mnogi danas i večeras rekli, dva srca su tu. Jedno, vamo si rođen i odrasto, dole te vuče, među dvije stolice se sjedi, ovdje se osjeća dobro, dole se osjeća dobro. Konkurencija iz godine u godinu sve veća i jača. Čitatelji i stručni žiri nagradu dodjeljuju u 7 kategorija. Sama je legendarni Glasnić, Glasa. Titulu najpopularnijeg sportaša ponio je Andrej Kramarić. Ovaj hrvatski nogometni reprezentativac s 10-godišnjim stažem u Njemačkoj proglašen je i osobom godine. Sigurno da mi to puno znači, jer to je jedno dodatno priznanje za ove sve godine. Što sam napravio ovdje u Njemačkoj, iskreno stvarno nisam nikad ni sanjao da ću doživjeti sve ovdje. S tog nekog razloga stvarno mi je posebna čast i zadovoljstvo biti ovdje i uživati u svakom trenutku. Naravno se da će to potrajati još duže, iako naravno moram biti isto svjestan da u nekim nogometnim godinama se taj kraj će se bližiti kraju. Iz tog razloga jednostavno uživam u svakom trenutku, kako na terenu, tako i van njega. Svi znamo šta zapravo sportaši rade za hrvatsku promociju. Jednostavno je biti predivan dio tog kruga i tog našeg dijela sporta, jer jednostavno, ja bih rekao, svako dijete sanja i odrasli smo u tom nekom sportskom duhu. Možda taj neki isto mentalitet nas krasi u cijelom svijetu i nije slučajno da smo uvijek među vrhom. Andrejev suigrač u reprezentaciji Luka Vušković, sportski klubovi iz Stuttgarta, Beča, Berlina, hrvatske udruge iz Linca, Hamburga i Frankfurta samo su neki od laureata. Našla su se među dobitnicima i međunarodno poznata imena poput pjevačice Danijele Pavičić i hollywoodske zvijezde Erika Bana. U prvi put, i to iz ruku gradonačelnika, dodijeljena je nagrada Olga Štos u sjećanje na humanitarku i počasnu građanku Bad Homburga. Dodjeljujem nagradu Stipi Puđi, čovjeku čija ideja godinama okuplja i iznova oživljava vezu između Hrvatske i Njemačke ovdje u Bad Homburgu. Stipino ime u novinarskim je krugovima sinonim za upornost i dosljednost. Ovaj dugogodišnji dopisnik Večernjeg lista i osnivač portala Phoenix Magazin jedan je od idejnih začetnika dodjele domovnice. Samozatajan i skroman obiteljski čovjek, posebno emotivan na spomen hrvatskih branitelja. Ja njih doživljavam kao nekako svoje, bez obzira što sam novinar, jer toliko sam toga proživio s njima od Livanjsko-Duvanjskog bojišta, Srednje Bosne, Sarajeva, pa cijelo to vrijeme rata, a prošao sam Dubrovnik koji je najteži bio. Onda mi je baš veliko zadovoljstvo da su ljudi onako pozdravili, svi su se digli, cijela dvorana se ustala na noge, pljeskom pozdravili i ne ono kratko, nego baš je bio dugotrajan pljesak i kasnije. I evo, recimo, to mi je neko zadovoljstvo, to mi je vrhunac svih ovih večernjakovih domovnica. Prijateljstvo moje Stipuna je još starije nego domovnica, i kad je upitao, nije bilo dvojbe hoćemo ili nećemo, normalno da jesmo. Prva je bila najteža, 20 godina je stvarno dugo, sad kad sam vidio ove slike, tek čovjek vidi koliko je toga prošlo i kako smo se promijenili, izmijenili i mode i načini života. Vidimo se do godine, poručili su domaćini i dodali. Istom predanošću nastavljamo mostovima prijateljstva spajati dvije kulture, narode, zemlje, udirati čvrste temelje za neke buduće naraštaje u tuđini.